Dobrodošli u usporedivo bolji podcast by Compare.hr, prvi hrvatski 100% AI podcast. Pozdrav svima i dobrodošli. Danas pričamo o nečemu što mnoge zanima, a bome i muči, krediti u Hrvatskoj. Kupnja stana, auta ili nešto treće često bez kredita jednostavno ne ide. Ali, kako se snaći u svemu tome? Da, baš tako. Puno je tu pojmova, opcija, lako se pogubiti. Ali ključno je razumjeti neke osnove. Krenut ćemo od kreditne sposobnosti, pa vrste kredita, procesi. Da malo raspetljamo sve to. Upravo. Cilj je da odluka bude što informiranija, a tu, recimo, platforme kao Compare.hr stvarno mogu pomoći da se usporede te sve silne ponude. Odlično. Krenimo onda baš od temelja. Ta famozna kreditna sposobnost. Što je to točno i zašto je toliko presudna? Pa to je zapravo procjena banke. Mogu ja ili ti ili netko treći vratiti taj kredit. Gledaju se redovna primanja, naravno, ali i svi dugovi koje već imamo. Znači, minusi po tekućem, obveze po karticama, možda neki drugi kredit. Sve se zbraja, je li? Apsolutno sve. Gleda se i status zapošljavanja. Je li na neodređeno, određeno, čak i gdje osoba radi. Provjerava se i poslodavac, koliko je on stabilan. I naravno, tu je OSR sustav. Onaj bivši HROK. Taj da. Tamo se vidi jesmo li bili uredni s prijašnjim plaćanjima. Sad, iako ovršni zakon, kaže koliko nam minimalno mora ostati za život. Onaj egzistencijalni minimum. Da, taj. Ali svaka banka povrh toga ima i neka svoja interna pravila. I tu nastaju razlike. Znači, nije svugdje isto. Neće mi sve banke isto reći. Nikako. Baš naprotiv. Recimo, imate plaću 1400 eura. Po zakonu možda bi vam, maksimalna rata bila oko 530 eura. Ali jedna banka će reći, ok, mi interno dopuštamo zaduženje do recimo 45% plaće. To je već 630 eura rate. Aha. A neka treća će možda imati drugačiji izračun tog minimuma, pa će ponuditi, 950 eura. Tako da, ista osoba, ista plaća. U jednoj banci dobije odbijenicu, u drugoj odobrenje, u trećoj možda još veći iznos. Stvarno treba provjeriti na više mjesta. Jasno. Dobro, recimo da zadovoljimo tu kreditnu sposobnost. Što dalje? Koje sve vrste kredita uopće postoje? Čujemo stalno stambeni, gotovinski. Pa osnovna podjela je zapravo dosta jednostavna. Namjenski i nenamjenski. Namjenski, kao što ime kaže, imaju točno određenu svrhu. Stambeni, za auto. Tako je. Studentski isto. Tu banci morate dokazati za što vam novac treba, obično nekim predugovorom, računom. Zato je kamata u pravilu niža, povoljnija. A nenamjenski? Oni daju slobodu. Dobijete gotovinu i trošite kako želite. Ali ta sloboda obično košta. Kamata je viša, tu spadaju klasični gotovinski krediti. Ali i ono prekoračenje po tekućem računu, taj minus. Minus. Da, ljudi da često koriste, ali to je zapravo jedan od najskupljih načina zaduživanja. Visoke su kamate. A što je s hipotekarnim? To zvuči slično stambenom nekako? Pa, jesu slični jer oba koriste nekretninu kao osiguranje, kao zalog. To je ta hipoteka. Ali ključna razlika. Stambeni je strogo namjenski, znači za kupnju, gradnju, adaptaciju nekretnine. A hipotekarni je najčešće nenamjenski. Znači dobijem keš, a kuća je zalog. Upravo to. Dobijete gotovinu na račun, a nekretnina služi kao osiguranje. Zbog te nenamjenske prirode uvjeti nekad mogu biti i malo manje povoljni. Ok, idemo onda na stambene. To je vjerojatno ono što najviše ljudi prolazi. A djeluje pa kao dug put. Kakav je taj proces? Ima koraka. Nije gotovo za jedan dan. Ali nije ni nemoguća misija. Prvo, naravno, skupljanje papira. Dokazi o prihodima, o namjeni, onda ide procjena vrijednosti nekretnine. To banka radi ili ja? Banka angažira procjenitelja, ali trošak snosi klijent. To je nekih, recimo, 200 do 400 eura. Ovisi. Banka mora znati da ta nekretnina stvarno vrijedi taj iznos i da je, pravno čista, legalna. Ok, što nakon procjene? Onda, ako je sve u redu, banka odobrava kredit. Pa slijedi solemnizacija ugovora. To se radi kod javnog bilježnika. Što to točno znači, solemnizacija? To je kao dodatno pojačavanje ugovora. Daje mu veću pravnu snagu, olakšava ovrhu ako dođe do problema.
I to košta, otprilike 400 do 700 eura. Još jedan trošak. Da. Zatim se ugovaraju osiguranja. Osiguranje nekretnine je obavezno. Ponekad banka traži i životno osiguranje ili osiguranje otplate kredita. Onda upis hipoteke u zemljišne knjige, u gruntovnicu i tek na kraju isplata. Najčešće direktno na račun prodavatelja. I porez još, zar ne? Da, ne zaboraviti porez na promet nekretnina. Trenutno je 3%. Znači na cijenu nekretnine ide još taj trošak. Sve to treba zbrojiti kad se planira. Dobro, spomenuli smo troškove. Ima li kakvih olakšica, poticaja? APN krediti su bili popularni, ali čujem da toga više nema. Tako je, APN je ukinut. Bilo je dosta rasprava o tome kako je utjecao na rast cijena nekretnina. Ali nisu sve lađe potonula. Postoje druge mjere. Na primjer? Pa, recimo, mlađi od 45 godina, kod kupnje prve nekretnine, mogu biti oslobođeni plaćanja tog poreza na promet ili dobiti povrat dijela PDV-a ako kupuju novogradnju. Ali, pazi, postoji uvjeti vezani za kvadraturu i vrijednost nekretnine. Aha, nije za sve. Nije automatski, da. Onda imamo i POS program, poticana stanogradnja. Tu su cijene kvadrata u pravilu povoljnije, iako se i tu nešto kao mijenja. I što ljudi često zaborave, treba provjeriti lokalne poticaje. Misliš gradovi, županije? Da, baš to. Neki gradovi ili županije nude svoje programe, subvencioniraju dio kamate ili daju jednokratne potpore mladim obiteljima. Stvarno se isplati malo proguglati i raspitati se na lokalnoj razini. Super info. Evo, za kraj da zaokružimo priču. Koji bi bio onaj najvažniji savjet ili par savjeta prije nego što netko stavi potpis na ugovor o kreditu? Što je ono zlata vrijedno? Najvažnije, rekla bih prvo i osnovno stvarno realno procijeniti koliko se može plaćati. I to ne samo danas, nego dugoročno. Gledati 5, 10, pa i 20 ili 30 godine unaprijed koliko god je to moguće. Dug je to period. Jako dug. Drugo, nikad, ali nikad ne uzeti prvu ponudu koju dobijete. Usporediti, gledati uvjete u više banke i tu paziti ne samo na onu nominalnu kamatnu stopu NKS koju banke vole isticati. Nego na EKS, efektivnu kamatnu stopu. One uključuje i sve one druge troškove naknade za obradu, vođenje računa, sve ono što kredit čini skupljim. Tu baš platforme kao Compare.hr dolaze do izražaja. Jer sve vidiš na jednom mjestu. Da, puno je lakše usporediti kad su sve brojke pregledno složene, štedi i vrijeme i, na kraju, novac. Treće, čitati ugovor. Znam da je dosadno i dugačko, ali mora se. Pogotovo ona sitna slova. Uvijek ta sitna slova. Uvijek. I četvrto, možda pitati i za različite modele otplate. Anuiteti su najčešći, znate, uvijek ista rata, ali postoji i otplata u ratama gdje je iznos glavnice isti, a kamata se smanjuje pa je i ukupni iznos rate sve manji. To može biti isplativije dugoročno, ali je rijeđe u ponudi. Odlični savjeti, stvarno, hvala puno. Definitivno je jasno da bez dobre pripreme i usporedbe nema smisla ulaziti u ovako veliku financijsku obvezu. Apsolutno. Informiranost je ključ. A za tu usporedbu, bilo da su krediti u pitanju ili police osiguranja ili telekom paketi, Compare.hr je stvarno koristan alat. Sve na jednom mjestu, pregledno, pa se lakše donese prava odluka. Eto, čuli ste, a dok zbrajamo kamate i anuitete, možda jedno pitanje za sve nas, za razmišljanje. S obzirom na sve te promjene, na ukidanje nekih poticaja, na stanje tržišta nekretnina, kako uopće danas u Hrvatskoj dugoročno i nekako održivo planirati rješavanje tog važnog stambenog pitanja?